Prvi Anima Fest je bio 1972. godine. Ja sam u to vrijeme bila student i bilo je vrlo zanimljivo. Zanimljivo je bilo osobito zbog velike, opširne Disneyjeve retrospektive. Bilo je 5 ili 6 programa Disneyjevih filmova koje smo naravno gledali očarani. Dakle, u moje vrijeme, ajdemo reći da su to 90. godine i početak 21. stoljeća, tu negdje to su bile moje najradnije godine kad sam vodila festival. Naravno da je razlika ogromna. U to vrijeme 90-ih smo pa do 2006. smo mi festival održavali cijeli u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog. Dakle, cijela dvorana, velika i mala, plus garderobni prostori, sve je bilo u službi festivala. To je koštalo enormno puno novaca i imalo je svojih dobrih strana i svojih loših strana. Još uvijek po Zagrebu nalazim neke prijatelje i poznate i nepoznate koji vele neprežaljeno je bilo u onom festivalu. Došli smo u dvoranu i tamo smo od jutra do sutra. Čak i u vrijeme nogometnog prvenstva smo mi znali imati po 800 do 1000 ljudi u velikoj dvorani na programima konkurencije velike. Danas je to nezamislivo, ali danas je Zagreb drugi grad sa drugim potrebama mladih ljudi, sa bezbroj mogućnosti koji se pružaju prema tome. To bi bilo, mislim da je nemoguće uspoređivati. Moja je želja i samo nek mi Bog da pamet da do 2022. kad će biti pola stoljeća našeg festivala, da ostanem tu i da budem sa festivalom i da se sjetim i da ostavim vama mladima još sve ono što ja znam i što sam naučila.